2,5 godine nakon uhićenja, Hašim Tači i suoptuženici u nizozemskom zatvoru čekali su početak suđenja. Dajem priliku optuženima da kažu razumiju li izmijenjenu optužnicu i da se izjasne o krivnji. Gospodine Tači, možete li ustati? Razumijem optužnicu i nisam kriv. Tačijevi bliski ratni i politički suradnici danas su optuženici, također su se izjasnili da nisu krivi, neki uz primjedbu. Ne slažem se s kašnjenjem od 2 godine. Tužiteljstvo je za uvodne riječi od suca dobilo 5 sati. 10 točaka optužnice za zločine, ubojstva, progona, mučenja i zatvaranja srpskih civila i albanskih neistomišljenika prije 23 godine. Specijalni tužitelj Alex Witting kaže, optužnica nije usmjerena protiv svih članova oslobodilačke vojske Kosova. Ovaj slučaj odnosi se samo na ono što su ova 4 čovjeka učinila, na zločine koje su oni počinili tijekom rata i za koje su odgovorni pred zakonom. Izneseni su i neki od primjera. Jedna od žrtve koja je pre zatvaranja bila dobrog zdravlja odvedena bez svesti u bolnicu OVK. Bubrezi mu više nisu funkcionisali, tijelo mu je bilo sasvim deformisano, otečeno i sa podlivima. Taj čovjek je tamo i umro. Najveći izazov ovog suđenja će, kaže Witting, biti zaštita svjedoka. It will take courage. Svjedocima će trebati hrabrosti da daju svoj iskaz i bez sumnje u ovoj ćemo sudnici vidjeti svjedoke koji sudu neće željeti kazati što znaju ili ono što su već posvjedočili, ili zbog straha ili zbog neobjašnjive odanosti prema optuženima. Optuženicima je iz Kosova stigla velika podrška, ispred sudnice. A kasnije i na skupu u centru Haga, gdje se okupilo nekoliko stotina ljudi. Prosvjedujemo za oslobođenje naših boraca. Oni se samo bore za našu slobodu. I velika je nepravda stavljati ih u isti rang sa srpskom vojskom koja je počinila genocid u našoj zemlji. Nakon uvodnih riječi tužiteljstva i predstavnika žrtava, sutra se nastavlja suđenje sa uvodnim riječima obrane. Oni će za to imati 2 dana. Dokazni postupak počinje 11.4., a koliko će se ukupno trajati ovo suđenje, to se nitko ne usuđuje predviđati, no pretpostavlja se da bi moglo i dulje od 3 godine. Marina Barukčić, Al Jazeera, Haag.